Bosna, teška i blaga, isto vrijeme. Zemlja koja umije voljeti do bola i bolovati do ljubavi. Često pomislim, nije Bosna nastala da bude laka, nego da na čovjeku ispita sve ono što je o sebi umišljao, da otkrije koliko može izdržati, koliko praštati i koliko se vraćati tamo odakle je 1000 puta otišao, a nikad otići nije znao. Bosna je narod koji se smije dok ga duša peče i šuti dok sve u njemu puca. To je naš način da ostanemo živi, da ne polomimo ono malo svjetla što u srcu nosimo. Nekad se pitam, jesmo li mi krivi što je volimo, ili je ona kriva što nas ne pušta i svaki put kad odemo u nama se otvori praznina koju samo njen miris može zatvoriti. Miris kahve, dima, kiše i stare mahale. Bosna nije savršena. U njoj ima i tame i bola i rana koje niko ne priznaje, a svi nose. Ali postoji jedna čudna istina. Ko je jednom zavolio Bosnu, taj više nikad ne živi nigdje drugo. Samo se seli. Bosna je priča koja se ne ispriča do kraja. Uvijek ostane jedna riječ neizgovorena, jedan pogled neobjašnjen, jedna rana nezaliječena. Zato joj se vraćamo, da završimo taj razgovor koji nikad završiti ne umijemo. I možda je baš u tome njena mudrost, što nas uči da čovjek može biti slab, a da ostane uspravan, da može biti slomljen, a da još ima snage voljeti. Jer Bosna nije zemlja, Bosna je iskušenje, a mi smo njeni svjedoci, dragovoljni i osuđeni, isti u svojoj ljubavi, isti u svojoj patnji. I zato kažem, nije Bosna mala, mala je samo naša sposobnost da je razumijemo. Ona je veća od svih naših rana i dublja od svih naših riječi, a mi smo samo oni koji je pokušavaju